Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako zaključati mobilne aplikacije. Pa da počnemo. Znači, uđete u podešavanje. Onda idete prema dolje. Zatim kliknete ovdje u aplikaciji. A onda na zaključavanje aplikacije. Onda će vam pisati zaključavanje aplikacije. Znači, ovdje će vam se otvoriti sve vaše aplikacije. Imate znači da odaberete koje aplikacije sve želite da zaključate. Evo ja ću u ovom slučaju aplikacije zaključati najviše one koje koristim. A to su kao Telegram, Viber, WhatsApp, galeriju za slike, Messages, to je poruke, i njih ću zaključati. I to je bilo sve. Sad znači da provjerimo da li sam ja uspješno zaključao te aplikacije. Evo Viber. Evo vidite, znači, zaključene aplikacije. Prije ovoga morate napraviti isto šablon sa strelicama ili brojima, zavisi kako vi sami odlučite, da bi mogli da pristupite ovome, da napravite znači ovo za sve vaše aplikacije. Izađem iz ovoga. Evo sad želimo, na primjer, da vidimo Telegram sam zaključao. Evo isto također Telegram. WhatsApp isto sam zaključao. Galeriju sa slikama. I Messages, to je poruke, isto također sam zaključao. Tako znači i vi možete da zaključate sve vaše aplikacije, zavisno od toga koje aplikacije želite da zaključate. Ovo važi na svim Android uređajima. To bi bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav, do gledanja.